Mogućnosti i naučna dostignuća zvanične medicine napreduju iz godine u godinu i ona postaje sve uspješnija u liječenju mnogih bolesti. Pored medicinskih dostignuća, ljekovito bilje kroz decenije ostaje nezaobilazno pomoćno i preventivno sredstvo za liječenje i sprečavanje raznih bolesti. Naši sugrađani kažu da je korisno konzumirati ljekovito bilje, ali da je najbolje kada je čovjek zdrav i kada ne mora da razmišlja o bilo kakvim lijekovima i pomagalima. U svakom slučaju da. Mislim, čajeve redovno neću koristim navečer, ujutro. Evo, kupujem, sad sam uzela biostatin za masnoću. Ima tih svi biljni preparata, mada je to, mogu vam reći, i biljni i nebiljni, svi su mi opasni više. Dugo trošim lijekove. Na proplancima Crne doline Ljilja Munjiza bavi se uzgojem ljekovitog bilja. Ona kaže da se od toga može živjeti i dodaje da se ovim mogu baviti samo pravi ljubitelji prirode. Munjiza pojašnjava koje ljekovito bilje može da uspijeva na njenoj zemlji i naglašava da je i bez uzgoja naše podneblje bogato samoniklim ljekovitim biljem. Sad trenutno ono što moja zemlja podnosi, što moja zemlja traži, jeste sad trenutno je heneceja, ružmarin i lavanda, pošto je kod mene pjeskovita zemlja, znači ja moram malo da biram, da sortiram šta odgovara moje zemlji, šta ne odgovara. S tim što ima jako puno ljekovitog bilja na našem području koje je samoniklo i koje se može prati i upotrijebiti. Znači, kantariona, hajdučke trave, breza, lipa, mi smo jako bogati sa ljekovitim biljem, samo ga treba naći. I farmaceuti sve više koriste ljekovito bilje za proizvodnju korisnih preparata. Pored raznih krema i drugih preparata na biljnoj bazi, tu su i alternativna sredstva koja se preporučuju kao pomoć u liječenju i prevenciji određenih bolesti. Danas imamo veliki broj preparata na tržištu koji su biljnog porijekla, prvenstveno čajevi, čajne mješavine, potom određene tinkture, ali također imamo i veliki broj komercijalnih preparata u vidu kapsula i tableta koji također sadrže u svom sastavu ekstrakte ljekovitog bilja. Oni su svi na tržištu kao pomoćno ljekovito sredstvo, odnosno dodaci ishrane i mogu se i koristiti se kao za terapiju ili u prevenciji bolesti. Naša sagovornica sa početka priče smatra da se u prirodi može naći lijek za svaku bolest. No, ja vjerujem u ljekovito bilje, prosto rečeno. Hajde, uzet ćemo primjer pa pse i mačke. Primjer, kad se razbole, šta rade? Kopaju zemlju, kopaju travu, jedu biljke. Jel' tako? Znači, to je osnovno čime se oni hrane. To je onaj naš životinski instinkt koji je ostao. Znači, nekad ljudi nisu poznavali doktor i doktor su bili jako skupi i liječili su se na taj način. Liječili su se melemima, liječili su se biljkama, čajevima. To jeste dugotrajniji proces, ali je puno, puno efikasniji, puno je jednostavniji. Farmaceuti kažu da ljekovito bilje, pogotovo čajevi i čajni preparati, mogu dosta pomoći kod stomačnih i problema sa varenjem, kao i kod depresivnih stanja.